Lijep pozdrav, dragi učenici. Nastavljamo s gradivom književnosti hrvatskog jezika. S obzirom na to da smo sada na razdoblju europskog realizma, ovaj roman koji ćemo danas obrađivati, odnosno ulomke koje ćemo danas čitati vezane za roman Damira Karakaša Sjećanje šume, zapravo je suvremeni roman, međutim ima neka realistična obilježja kao i naturalistička koja ćete i sami primijetiti. Dakle, autor je Damir Karakaš koji je rođen 1967. godine, a roman koji ćemo danas obrađivati zove se Sjećanje šume. Prije nego što nastavite s video lekcijom, molim vas da pripremite svoj pribor za pisanje, kao i uređaj preko kojeg ćete moći pristupiti internetu. Potom vas molim da otiđete na stranicu Hrvatske enciklopedije, upišete ime autora, dakle Damir Karakaš, i izdvojite glavne podatke vezane za njegov život, ali i stvaralački rad. Potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu, a na slajdu će biti prikazana upravo enciklopedijska natuknica vezana za autora Damira Karakaša. Dakle, Damir Karakaš, već sam malo prije rekla, rođen je 1967. godine, studirao je agronomiju, pravo i novinarstvo u Zagrebu, bio je također i novinar Crne kronike Večernjega lista, a jedno je vrijeme čak živio u Francuskoj gdje je bio ulični svirač. Njegovi poznati romani Kako sam ušao u Europu, također Sjajno mjesto za nesreću, te recimo još roman Blue Moon, imaju jako veliki odjek u hrvatskoj književnosti. A recimo romani Sjećanje šume i Proslava su romani s autobiografskim karakterom. Brojne su njegove drame izvedene i njegova su recimo neka od ostalih djela koja je pisao, Bosanci su dobri ljudi, isto tako imamo djelo Pukovnik Beethoven itd. itd. Dakle, jako je plodan pisac, jako je značajan za hrvatsku književnost i naravno svakako utjecajan u svome životu i radu. Potom slijede neke glavne informacije vezane za roman Sjećanje šume. To je naime priča o odrastanju dječaka u surovoj prirodi, dakle u Lici. Prikazuje se taj ruralni prostor i općenito način života u Lici, pri čemu naravno imamo i autobiografske elemente. A središnji motiv je odnos oca i sina. Roman je inače podijeljen na kratka poglavlja, radnja se odvija dosta fragmentarno i ta je priča ispričana iz perspektive dječaka koji je takozvani infantilni pripovjedač. Dječak je naime prikazan kao tragični nadareni pojedinac koji se ne uklapa u primitivnu i grubu ličku sredinu u kojoj živi i njegov je život ispunjen nasiljem i strahom od oca. Ono što sam rekla, dakle, u ovom se romanu prikazuju također i autobiografski elementi, dakle, elementi koji su povezani s autorovim životom. Što se ključne radnje samoga romana tiče, tu pratimo toga bolesnoga i infantilnoga dječaka, pripovjedača, koji mašta o tome kako će jednoga dana upisati vojnu školu. Međutim, ne može to učiniti upravo zato što je teško bolestan, a iz tog njegovog pripovjedanja možemo isto tako primijetiti tu njegovu mržnju prema ocu. Pred sami kraj romana dječak je na samrti, a otac ga odbija odvesti liječniku unatoč tome što ga majka to neprestano moli. I na samome kraju dječak umire, a njegov duh promatra članove obitelji, a naročito oca kojega je za cijeloga svoga života izuzetno mrzio. Također, dječakov duh uzima pušku i odlazi u šumu kako bi ubio medvjeda. Molim vas sada da nakon što ste čuli osnovne podatke o romanu Sjećanje šume, pročitate ulomak u svojim čitankama na stranici 219. te odgovorite na postavljena pitanja. Kako izgleda dječakovo djetinjstvo? Opišite odnos između oca i sina na temelju teksta i komentirajte ga. I odgovorite na pitanje kako se u ovom tekstu tematizira uspjeh.
Također, s obzirom na to da smo u satima prije obrađivali ulomke iz romana Otac gorio Honora de Balzaca, molim vas da povežete dječakovu želju za uspjehom i sjećanja šume s načinom na koji uspjeh doživljavaju Balzacovi likovi u romanu Otac gorio. I potom, naravno, kad to učinite, usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Ulomak iz vaše čitanke zove se Ogledalo i u njemu je prikazana dječakova usporedba s vlastitim ocem. Također, u ulomku saznajemo da se otac nalazi, odnosno bio je u bolnici, naime operirao je žuč, a dječak sam igra košarku i prikazana je ta njegova samostalna igra, kao i razmišljanje da želi postati košarkašem. Dječakov se uspjeh tematizira prema pozivu jednoga čovjeka nakon utakmice koju je gledao taj čovjek i naravno pratio dječakovu igru. Dakle, taj je čovjek pozvao dječaka da se pridruži košarkaškom klubu Kvarner. S druge pak strane, Balzacovi likovi uspjeh doživljavaju ulaskom u visoke društvene slojeve, odnosno krugove, kao što je to recimo student Eugène de Rastignac. Ali također uspjeh ti Balzacovi likovi doživljavaju bogatstvom i prijevarom. Dakle, recimo Goriot to čini na način dakle, da je uživao dok je imao taj novac koji je zaradio na sumnjiv način i imamo također i bogatu vikontesu de Beauséant za koju, ako se sjećate, dakle za koju znamo da je Rastignacu dala savjete da mora biti nemilosrdan i nemati osjećaja ako želi uspjeti u visokome pariškome društvu. Također u ulomku vidimo prikaz sela u odnosu na grad, znači pratimo one ljude iz grada koji dolaze brati gljive i također odnos tih ljudi koji žive na selu prema njima. Dakle, oni im daju savjete kako ljudi iz grada ne bi ubrali nešto što ne valja, međutim, gradski ljudi dakle, odmahuju rukom i tek kad se dogodi nešto što je negativno, onda se to dakle, pripisuje tim ljudima iz sela, dakle, onda su oni za to krivi. Također, prikazuje se obitelj. Saznajemo dakle, da obitelj čine otac, sestra, dječak, majka i baka. I otac, kad se vrati iz bolnice, ali naravno i prije toga, stalno naređuje dječaku da čupa travu po dvorištu. Što se samih obilježja romana tiče, rekla sam još prije na početku da roman ima realistička i naturalistička obilježja. S jedne strane, realistička su obilježja vidljiva upravo u liku toga dječaka, koji je suprotnost toj ličkoj okolini i tome ruralnome području kojem pripada. Taj dječak nadaren i inteligentan i njega možemo usporediti slikom Ivice Kičmanovića u Kovačićevu romanu U registraturi. Roman ćemo naime čitati na budućim satima hrvatskog jezika, odnosno obrađivat ćemo reprezentativne ulomke. Za razliku od dječaka koji je bolestan, ipak ne odlazi na školovanje u grad, Ivica Kičmanović je zdrav, dakle zdravo je dijete i on odlazi na školovanje u grad i dakle na taj način biva uništen kao pojedinac kojemu je grad napravio nešto nažao. I naravno iz toga i proizlazi i ovaj odnos selo-grad koji sam prikazala na nekoliko slajdova prije. Također, imamo i jedno naturalističko obilježje, a to je taj dječakov duh koji simbolički odlazi u lov na medvjeda kako bi svima u selu pokazao da i od njega ima nekakve koristi. Dakle, znamo da je dok je živio bio izrazito bolestan i nije mogao puno toga učiniti dakle, za svoga života. I dakle, taj njegov odlazak u lov zapravo je simbolički odlazak u lov. Dakle, on jest sad mrtav, ali njegov duh je dokaz da on ipak ima nekakve koristi i da on može napraviti nešto što je dobro za svih. Potom pročitajte u svojim čitankama članak Damir Karakaš o svom sjećanju šume na stranici 220. i odgovorite na postavljena pitanja. Pronađite u tekstu informacije o tome čija je ideja naslov romana, te zbog čega se roman tako zove. Kakav je stav Damira Karakaša prema književnosti? Potkrijepite svoj odgovor navodima iz priloženog članka.
I također, odgovorite na pitanje, slažete li se s njegovim obrazloženjem zašto ljudi pišu, i također obrazložite svoj odgovor, a potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Dakle, u članku Damir Karakaš u svom sjećanju šume, Karakaš je dugo osluškivao šumu i tako se rađala ideja o romanu koji je napisao. Dakle, to je ono što saznajemo iz čitanja ovoga članka. Također, saznajemo da je svoju inspiraciju Karakaš našao u Lici, dakle surovom kraju gdje uvijek vlada borba za preživljavanje. Naslov romana smislio je pjesnik Branko Maleš za vrijeme jedne noćne šetnje, a Karakaš smatra da za neke priče ne treba žuriti, već ih strpljivo treba čekati. On također navodi neke primjere iz književnosti na temelju kojih dakle govori koliko je bitno prikazati taj odnos čovjeka koji piše i tog njegovog sadržaja koji stvara. U knjizi Sjećanje šume donosi se mračan odnos prema mjestu odrastanja i Karakaš kaže da je oduševljen samo s onim knjigama koje nije napisao. Dakle, to govori pred kraj samog članka. Sada ćemo na temelju svega pročitanoga napraviti jedan komentar. Ako ćemo promatrati komentar kao novinsku vrstu, to je tekst u kojem autor iznosi vlastito mišljenje o nekom događaju i pojavi. Također, obvezno se iznosi autorovo gledište u odnosu na zadanu temu i za razliku od ostalih novinskih vrsta, komentar je subjektivan. Autor teksta mora objasniti svoje tvrdnje i razmišljanja, a dobar komentar tumači utjecaj događaja ili pojave na društvenu zajednicu. U komentaru jezik je složen, a riječnik bogat i raznovrstan. I također, komentar mora biti aktualan, to jest govoriti o temi koja je povezana sa sadašnjošću. Što se tiče kompozicije komentara, kao i svako djelo, svaki rad uvijek ima trodijelnu strukturu. U uvodu imamo predstavljanje teme komentara, u središnjem dijelu iznošenje mišljenja i stavova, odnosno pojedinosti o tome što će se komentirati, a zaključak ima svoju završnu misao, odnosno poantu, koja može biti i prijedlog vezan za promjene te određene knjige, odnosno filma koji se komentiraju. I sada ćete vi na temelju pročitanih ulomaka napisati svoj komentar za roman Sjećanje šume prema zadanim smjernicama. Smjernice su inače vezane upravo za obilježja komentara, pa vas molim da se njime vodite prilikom sastavljanja vlastitoga komentara za Karakašov roman Sjećanje šume. Dakle, vaš komentar mora imati uvod, središnji dio i zaključak. U komentaru se iznosi vlastito mišljenje. Također, morate objasniti svoje tvrdnje i mišljenja, odnosno dati određene argumente. Riječnik vašeg komentara mora biti bogat i raznovrstan. I naravno mora biti aktualan. Dakle, povežite ga sa svojom sadašnjošću i na taj način učinite ga aktualnim i zanimljivim širokoj publici. Nakon što svoj komentar napišete, molim vas da provjerite jeste li u komentaru zastupili sve ove smjernice. Dakle, jesu li ove sve smjernice zastupljene u napisanim vašim komentarima. I dakle, ako zadovoljava svih pet smjernica, znači da je dobro napisan. Dakle, pokušajte sami sebe ocijeniti koliko ste dobro napisali svoj komentar. Nakon toga vas molim da mi predate svoje zadaće u Yameru u privatnim porukama i na taj način riješite ovaj dio gradiva. Ovo bi bilo sve za današnji sat hrvatskog jezika, dragi učenici, i šaljem vam lijep pozdrav!